Dobar večer, dobrodošli na našu večerašnju temu koja se zove 11 dijelova strasti. Već smo me pitali zašto baš 11. Zato što ih ima 11. To nije nikakav trik. Sad ovo nije, nisam htio s ovim napraviti cirkularnu definiciju, nego sam htio poentirati nešto drugo. Nema 12. Niti će ga ikad biti. Dakle, ovo što ćemo danas ispričati je sve što treba znati o strasti. I slučajno ih ima 11. Ako baš želite da to, ne znam, ima već ovako neki biblijski motiv, onda ćemo zadnje dvije spojiti u jednu pa će ih biti 10. Ali ima ih točno 11. 11 stvari koje treba znati i podijeljeni su u tri grupe. 3, 6 i 2, što ukupno čini 11. I uskoro ćete vidjeti o čemu se tu radi. I to je sve što treba znati. Garantirano se nikad neće pojaviti 12. Osim ako je to neka varijacija ovih prvih 11. Tako da, tema je zapravo strahovito važna. I istovremeno je posljedica iskustva, znate, sa komunikacijom s ljudima koji mahom imaju ogromnih problema pronaći svoju strast ili je barem elokventno izraziti. I nekakvih raznih, kako bih to rekao, čudnih koncepcija. Zapravo problem je u jeziku. Jer kad kažeš strast, to za svakog znači nešto drugo. Kad kažeš sloboda, to za svakog znači nešto drugo. Kad kažeš ljubav, to za svakog znači nešto drugo. E pa mi ćemo danas to počistiti. I ja se nadam da ćete dobiti puno jasniju sliku šta vam je činit. Ako želite, a sad ću to staviti već u navodnike, slijediti svoju strast. Dakle, ovako ćemo to napraviti. Ja ću vam prvo to ispričati, o čemu se tu radi. Onda ću vam podijeliti papire sa Šalabahterom. I onda ćemo to prokomentirati i ići u detalje. Pa da krenemo od početka. Dakle, vjerojatno ste već primijetili da kad dođete tu na naše manifestiranje obilja, da je više manje odgovor na svako pitanje slijedi svoju strast. Kako da ja budem sretniji? Slijedi svoju strast. Kako da budem uspješniji i bogatiji? Slijedi svoju strast. Kako da poboljšam odnose sa bližnjima, prijateljima, kolegama, prizovem željenog partnera? No? Slijedi svoju strast. Kako da se riješim depresije? Kako da se riješim tjeskobe? Kako da se riješim straha? Slijedi svoju strast. Kako da se riješim srama, krivnje i tako dalje i tako dalje. Ali ja sam imao teško djetinjstvo, nema veze. Slijedi svoju strast. Svaki odgovor je slijedi svoju strast. I onda to postane frustrirajuće. Zato što, ono, ajde daj nešto drugo. Ili barem malo više konkretiziraj o čemu se tu radi. Dakle, to je istovremeno i smisao života, i vaš smisao bivanja ovdje, i put prema zdravijem, uspješnijem, veselijem životu. I put prema sinhronicitetima. I sve smo mi to pokrivali kroz druga predavanja. Nećemo sad pričati o paralelnim realnostima itd. itd. Nego ćemo pričati o tome šta ta strast jest, šta ona radi. Znači šta se točno događa kad stvarno počneš slijediti svoju strast. I na koji način će ti to promijeniti život. Promijenit će ti ga drastično. Apsolutno drastično. Okay. E sad, vi to već znate. Pa opet, kad pričam s ljudima ovako kolokvijalno, jel te, nakon predavanja ili prije, ispostavi se da većina ljudi ne slijedi svoju strast. Iako su 1000 puta čuli da je to jako važno, iako im je to onako intuitivno jasno da je to jako važno i da bi to jako trebalo raditi i da je to sve ok. I put prema sreći, ispunjenju i veselju i boljim odnosima i višoj vibraciji i prizivanju sinhroniciteta i na kraju krajeva put prema prosvjetljenju. Ako ćete rezonirati sa takvim načinom izražavanja, sa tim vokabularom. Sve je sadržano u toj trivialnoj savjetu slijedi svoju strast. Pa opet ljudi to ne rade. E zašto? He, odlično pitanje. Dakle, napravili smo malu anketu. Malo smo pričali sa, između ostalog, i sa polaznicima naše Super Ja Akademije i došli smo do nekoliko razloga zašto ljudi to na kraju nikad ne naprave. Razlog broj jedan, ne nužno nekim redoslijedom smislenim kao jedan je važniji od tri, nego onako, po nekakvom redu.
Tako, sam termin je grandiozan. To sam čuo. Naime, to slijedi svoju strast, zvuči grandiozno, nedohvatljivo, nedostižno. To je onako, kaj slijedi svoju strast, onda ljudi vizualiziraju, barem neki, ja? Onako neku udaljenu planinu u maglici koje se ne vidi vrh koji je u oblacima, ali na tom vrhu negdje postoji zastavica na kojoj piše strast. I jednostavno ta misija je u startu toliko teška i nemoguća, a mi nismo Tom Cruise, jel? Da obavljaju nemoguću misiju, da u startu odustanu. I mogu to shvatiti. Dakle, recimo da se baš ne bavite jako sportom i sad vam neko kaže, ajde da vidimo koliko ti treba vremena da istrčiš 100 metara. I sad ti koji baš ne treniraš puno i baš nisi ni siguran kako se iz tog bloka uopće starta i to sve skupa, jedan dan staneš u taj blok i istrčiš to 20 sekundi, na primjer. I znaš da je svjetski rekord nešto malo ispod 10. E sad, ako ti neko kaže, dam ti 6 mjeseci da istrčiš tih 100 metara za 16 sekundi, to je dostižno. I svak će reći ono, pa ako je nagrada dobra, ako se tu nešto za mene, može. Ali ako ti kažu, gle, dam ti 6 mjeseci da to istrčiš ispod 10 sekundi ili ispod 8 sekundi, samo ćeš reći, aha, dobro, hvala na ponudi, znam da ne mogu. I nećeš ni probat. Tako da, ako je vaša vizualizacija slijedi svoju strast, nešto, neki ono olimp, neko sveto mjesto, nedostižno, nedohvatljivo, nećete ni pokušati. To je razlog broj jedan zašto ljudi ne slijede svoju strast. Razlog broj dva, frustrirajuće je. Ja ne znam šta je moja strast. I samim time, hvala ti na sugestiji, možda jedan dan kad osvijestim koja je moja strast, onda ću ja početi slijediti svoju strast, ali s obzirom da ne znam koja je moja strast, kako ću je slijediti. I to je također opet jako, jako logično. Znate? Ako vam ja pokažem neku osobu na cesti i kažem slijedi ovu osobu, znate šta vam je činiti. On krene, ti krene. Osoba stane, ti staneš. Osoba sjedne, ti sjedneš. Ok. Ali ako ti kažem, slijedi pravu osobu, ali neću ti reći koju, a imaš ozbiljan problem. I opet, nećeš ni pokušat. Dakle, ako nije grandiozno, onda je frustrirajuće. Treće, prejednostavno je. Dakle, već smo rekli, znači, kad slijediš svoju strast, imat ćeš bolje odnose, imat ćeš višu vibraciju, bit ćeš sretniji, zadovoljniji, uspješniji, bogatiji. Na svaki mogući način otkrit ćeš svoj vlastiti smisao života, bolje ćeš se uklopiti u svijet, stvarno. Stvarno, sve je to od toga što radim ono što bi inače najrađe radio. To mi je malo mi to kašlje. Nisam baš siguran da će to tako funkcionirati. Tako da, da. Hvala ti na savjetu, ali mislim da ja ću ipak izabrati znoj i suze, mučni, teški rad i borbu sa svim onim svakodnevnim nedaćama koje su neizostavne i tako dalje. Tako da samim time, to tvoj savjet je prejednostavan i to neće raditi. Next. Ok. Egoistično je. Sebično je. Samoživo je i hedonistički. Jer kad bi svi samo radili ono što ih veseli, ko bi radio ono što treba napraviti? Ovaj je dobar. Ele, ako svi slijede svoju ako svi slijede svoju strast, ko će, ne znam, se brinuti o biljkama uz autocestu? Ko će se baviti odvozom smeća? Ko će, šta god. Šta god već sa vama ne rezonira. Ono što je interesantno je da svi ovdje damo primjere, jel te, ono, ko će, a ko će, ono što se nama ne da. I onda nam to zvuči apsolutno užasno. Osim ako nam se toliko jako ne da i toliko nas ne interesira da uopće nije u našem polju svijesti. Pa onda ono, ako uopće ne pratite, ne znam, američki regbi, neće vam pas na pamet reći ako će onda igrati američki regbi. Jer to ti je toliko van pojma. S druge strane, ako pratite američki regbi, naravno, to je onda možda i neka vrsta vaše strasti, onda vam je to logično da ako već ne vi, neko drugi će to htjeti. Ali s druge strane, ko će onda, ne znam, biti konobar u kafiću? Ako vam se to jako ne da. Tako se sve skupa jako osobno. Dakle, egoistično je i sebično je i
ova zapravo polazi od ideje, od pretpostavke koju svi mi intuitivno nosimo u sebi, da svi mi imamo slične interese. Znači, ako mene zanima glazba, imam osjećaj kao da bi svi htjeli svirat. A ko će onda počistit kuću? Okay. Na sve ove ćemo se mi vratit, nakon što prođemo naših 11 dijelova strasti, pa ćemo ih onda izanalizirati još jednom i vidjet ćete da će stvari imati malo više smisla. Znači, egoistično je sebično, samoživo i hedonistički. Dalje, to će biti neusmjereno vrludanje. Jer jednom kad osvijestiš da se tvoje strasti mijenjaju, da se tvoji interesi mijenjaju, onda kažeš, ali danas je lijepo vrijeme pa bi se ja šetao, sutra će biti kiša pa bi ja možda htio gledati film, a treći dan će biti nešto treće, a četvrti dan će biti nešto četvrto i samo ću ono, veleslalom. To me neće odvesti nigdje. Malo ću ići desno, malo ću ići lijevo, malo ću se vratiti natrag, malo ću plivati napred, malo će me struja nositi u lijevom smjeru, u desnom smjeru. Kakvog to smisla ima? Kako mogu očekivati da ću na takav način doći do bilo kakvih suvislih rezultata? Također valjano pitanje na koje ćemo se vratiti kasnije. A, neodgovorno je. Neodgovorno je. Dakle, često moraš raditi ono što ne želiš. Ako radiš samo ono što želiš, nešto ćeš zaboraviti, nešto ćeš ispustiti, nešto ćeš propustiti. Ako nisi baš jako, ne znam, zainteresiran za uzgoj biljaka, postoji velika šansa da će taj tvoj fikus u kući umrijeti. Zato što ti nikad nije strast zaliti svoj vlastiti fikus. Na primjer. Prema tome, ako je meni najdraža stvar na svijetu, šta god već, gledanje filmova, vidite, samo ću gledati filmove i po putu ću umrijeti od gladi, neću zaboraviti jest. Okay? I to je jedan vrlo, vrlo interesantan pristup. Jel vi imate možda nešto za dodat na tu temu, jel vi imate neki, što nismo ovdje pobrojali, neku zamjerku zašto bi slijediti svoju strast bilo besmisleno? Znači, sve smo pokrili, barem ovako, na prvu loptu. Ok. Ajmo to ovako. Riječi nose veliku moć. Riječi se vezuju na naše definicije koje imamo u njima. Naše definicije proizvode emocije, vezane su uz uvjerenja, sve to znate. Sve je to divno i krasno. Samim time, ajmo početi od toga da ćemo promijeniti riječi. Ajmo prestati pričati o tome kako ćemo slijediti svoju strast. Ajmo početi recimo pričati o tome kako ćemo osluškivati svoju znatiželju. Jel vam to ima više smisla? Možete reći živjeti svoja mala veselja. Dakle, šta je problem, sad, da se ne vraćam na ovih naših uvodnih 5-6 koraka, kad kažeš slijedi svoju strast? Strast. Veliki, nedohvatljivi cilj i to moram raditi stalno. I ako to ne radim stalno, umrijeću u strašnim mukama. Ok. Kad slijediš svoju znatiželju, kad osluškuješ svoju znatiželju, skinuo si u startu 30 kila sebi sa leđa. Jer logično ti je da malo te zanima jedno, malo te zanima drugo. I često se desi da te zainteresira neka tema i onda se s tom temom počneš igrati, baviti i shvatiš da zapravo, a zapravo te to i ne interesira baš jako toliko i samo odustaneš i nemaš nikakvu grižnju savjesti oko toga. S druge strane, ako je to bila tvoja strast, onda je panika. Paralizirani smo od straha da možda će tu nešto poći po zlu. Dakle, ajmo reći da ćemo osluškivati svoju znatiželju, što opet ima nekog smisla, jer dakle, ta vaša famozna strast je nešto što vas zanima. Ako vas zanima, onda ćete se rado o tome malo raspitivati, malo proučiti. Malo ovoga, malo onoga, ali tako. I ako po putu shvatite da nije to baš nešto, nema problema. A s druge strane, napustiti svoju strast je panika. Okay. Znači, ima razlog zašto vam je nešto zanimljivo. Nešto vam je zanimljivo zato što vama se na tu ideju probudi neka, nešto se probudi. Jel' tako? Nećemo to nazvati strast, Bože, sačuvaj. nećemo zazivati zlo. Ali
Postoji očita veza, barem onako intuitivno, između toga što nazivamo znatiželjom i toga što nazivamo strašću. Pa opet, znatiželja ima manju težinu. Nekako nije toliko obavezujuća. Ako nas nešto drugo zainteresira po putu, ovo još bolje. No što ne, samo ćemo se preseliti. S druge strane, napusti svoju strast zvuči kao smak svijeta. Ili živjeti svoja mala veselja. Kad kažeš živjeti svoja mala veselja, nagradi se svaki dan sa pola sata, sat vremena, nečim što te veseli, nečim što ti je drago. To ne znači da moraš po svaku cijenu sav slobodan i budan trenutak svog života provesti boraveći tome, nego napraviš nešto što ti je drago, pa onda kasnije dođe nešto što ti je manje drago i to je skroz u redu. Poklonio si sebi jedno malo veselje, malo si se razveselio, to te zabavilo, ima tu neke znatiželje, ali nekako je neobvezujuće. Tako da ako se slažete, ako vam to ima smisla, samo ćemo, danas nećemo slijediti svu strast. Uopće. Danas ćemo osluškivati svoju znatiželju i živjeti svoja mala veselja. Ok. Jel se s time slažete? Dobro. Ok. E sad, ta naša znatiželja, odnosno ta naša mala veselja, odnosno bavit se našim malim veseljima i osluškivati svoju znatiželju, je kompletan paket. Kad kažem kompletan, mislim doslovno, u smislu, ništa, ne postoji ništa bitno što on već ne sadržava. To je sve što treba. Nema još jedne stvari koju u to treba uključiti. To je sve što treba. I tih stvari ima, kako smo rekli, 11. Podijeljeni su u tri grupe, po 3, 6 i 2. E sad, ja ću ovo malo čitati sa šalobakterom, ja ću vam taj šalobakter podijeliti. Samo ćemo brzinski proći šta to jest i onda ćemo se vratiti na one početne blokade i vidjeti jesmo li nešto riješili. Ok. Dakle, 11 elemenata, skoro sam rekao strasti, ni za živu glavu. Znatiželje i malih životnih veselja. Ok. Prva tri znate. Čuli ste ih 2500 puta. I to je ona naša famozna formula za manifestiranje željene realnosti, koja se sastoji od tri dijela. Kaže, u svakom času napraviš od svih mogućnosti koje ti se taj čas nude, onu koja ti predstavlja najveće veselje, uzbuđenje, potiče ti znatiželju, inspirira te, svrbi te u želucu, nazovite to kako god hoćete, samo nemojte reći strast, nikako. Znači, od svih tih stvari koje vam se nude, koje sad napravite onu koja vas najviše veseli, zanima, razveseljava, daje vam neku lakoću i nad kojom imate najveću mogućnost da nešto poduzmete. Naprimjer, ako vam je velika veselje, hodat po mjesecu, to je skroz u redu, svašta se može poduzeti po tom pitanju, ali ne nužno sad. Dakle, u ovom trenu, ovaj čas, ne možete poduzeti nikakvu previše suvislu akciju koja bi vas približila vašem veselju da jedan dan hodate po mjesecu. Okay. Znači, od svih tih vaših veselja i znatiželja i koje već sve riječi želimo tu upotrijebiti, odaberete onu koja taj čas ima za vas najveće veselje i mogućnost da nešto po tome poduzmete, ma koliko to sitno bilo. Ako vam se desi da u nekom trenutku imate dvije stvari koje vam pričinjavaju jednako veselje i potiču jednako znatiželju, onda odaberete onu koja ima veću šansu da po njoj nešto poduzmete. A ako imaju jednaku šansu da nešto poduzmete i jednako vas vesele, predlažem sljedeći trik. Uzmete novčić, kažete jedna je strana prva varijanta, druga strana je druga varijanta, bacite ga u zrak i još dok novčić leti znate čemu se nadate. Ono, ajme samo da ispadne ono drugo, samo da ispadne ono drugo. E, okej, okay, onda to drugo. Pustite novčić. Mislim, pokupite ga, treba će vam možda kasnije nešto, za imati nešto sitno u dućanu. Ali čim osvijesti, a ako ni to ne pomogne,
onda napravite bilo što. Prvo te dvije, ali ovo sa novčićem 99,99% slučajeva radi savršeno. Znači, prvi dio formula tri dijela je u svakom času, na ovo ćemo se vratiti. Ovo je jako bitno, u svakom času. Od svih mogućnosti koje ti se taj čas nude. I radiš ono koju taj čas imaš najveću mogućnost da na nju nešto napraviš. To god u tebi radi najveće veselje, najveću radoznalost. Zašto naglašavam ovo taj čas? To je jedna od stvari koja će skiniti onu, jednu od onih blokada na početku. To da je strast nešto nedostižno, važno, a ja ne znam šta je moja strast, moj život nema smisla i tako dalje. Nemojte se briniti oko toga šta ćete raditi za 6 mjeseci. Nemojte se briniti oko toga ni šta ćete raditi za 6 dana, ni šta ćete raditi za 6 sati. Brinite se oko toga što ćete raditi za 6 minuta ili 6 sekundi, u tom smjeru. Znači, vjerujte da vaša znatiželja, vaše veselje, vaša radoznalost, vaše mali životni užici imaju neke veze sa vašim istinskim bićem koje zna šta želi. Ovo ćemo ponovno proanalizirati još jednom, ali vjerujte sami sebi da to nije ni sebično, ni egoistično, niti je palo s neba. Sigurno ima neke veze s vašim interesima, sigurno ima neke veze s vašim talentima i, ovo je posebno interesantno, sigurno nekome to treba. Koliko god to izgledalo apsurdno, koliko god to izgledala korporativnim rječnikom tržišna niša, kome molim te treba to što sam ja zamislio. E pa treba, sigurno, jer, ne znam hoćemo li danas ti čući detalje oko te teme, čim imaš potrebu tome doprinijet, to znači da nekom drugom to treba. To polazi od one fundamentalne točke preokreta koju mi ovdje svaki put iz različitih perspektiva analiziramo, a to je svemir je već ok. Sve je jedna cjelina koja savršeno funkcionira. Iz te perspektive sve što vi imate potrebu s drugim podijeliti, sigurno negdje ima nekoga kome to treba i ko to želi. Jer je stvar holistička. Stvar je jedna cjelina. Ako vam se to čini apsurdno, to samo znači da svijet gledate kao hrpu malih nezavisnih komadića koji nekim čudom rade zajedno. I to je tipičan način na koji zapadna civilizacija gleda na ovaj svijet. Inače, kad smo kod zapadne civilizacije, ne znam jel znate, navodno istinitu priču kad su pitali Gandija šta misli o zapadnoj civilizaciji. Onda je rekao, zapadna civilizacija, koja dobra ideja. Dakle, ako pođete od pretpostavke da je sve već u redu, sve već funkcionira kao skladna cjelina, to je jedan veliki puzzle, jedna gotova slika koja ima dijeliće koji se već uklapaju. Sve što trebaš je biti najbolji mogući komadić tog puzzla. Ovo je jedna više tema kad budemo pričali o nekim duhovnim temama, ako hoćete, s te perspektive. A sve vam se svede na isto. Da li je, to je stvarno stvar odluke. Da li je svemir već ok i vaše je samo da budete najbolja moguća kopija sebe i sve već funkcionira, ili se za sve treba izboriti. I po mogućnosti natjerati onog drugog ko ne misli kao ti, da misli kao ti. Ja predlažem ovo prvo. Iz te perspektive, koju god veselje da imate, koju god radoznalost da imate, koju god poriv za akcijom imate na koju god temu, već ima smisla i nekome to treba. Ok, znači vratimo se mi na našu formulu. Tri dijela, prvi dio u svakom času, Pustite kamo mene to vodi. To ćemo doći, to je treći dio formule. U svakom času, od svih stvari na kojima možeš poduzeti neku akciju i predstavljaju ti veselje, odaberi onaj koji ima maksimum te funkcije. Drugim riječima, najviše možeš napraviti po tom planu ovaj čas i najviše te veseli. Ako ima više stvari, baciš novčić.
Ok. Drugo. Radiš to najbolje što možeš. Dokle god možeš. S punim poštenjem. Nikam ne uzmeš ništa, ne napravi drugome što ne bi da drugi napravi tebi. Sve to znate, to znači s punim poštenjem. Zato jer svemir već funkcionira. Ako idete nametati svoju realnost nekom drugom, dobit ćete samo reakciju. Nema potrebe za tim. Već sve funkcionira. Radiš to što te veseli, najbolje što možeš i dokle god možeš. Treći dio, bez ikakvih očekivanja, inzistiranja, kamo bi te to trebalo odvesti, kojim bi se tom putem trebalo razviti, na koji način će se te stvari dogoditi, ko će meni riješiti ovaj problem, ko će meni riješiti onaj problem, ali meni se ovo ne da, ali onda ću morati osnovati firmu, ali meni se ne da imati firmu, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, bez ikakvih očekivanja, bez ikakvih inzistiranja, kamo bi te to trebalo odvesti, šta bi se tu trebalo po putu dogoditi. Okay. To je formula. I to je sve što trebate zapravo znati. U svakom času napraviš ono što od svih ponuđenih opcija koje ti trenutno nude predstavlja za tebe najveće veselje, potiče ti najveću znatiželju i imaš najveću mogućnost da po tom pitanju nešto napraviš, radiš to najbolje što možeš, dokle god možeš, s punim poštenjem, bez ikakvog očekivanja ni inzistiranja, kamo bi te to trebalo odvesti, šta bi se to trebalo dogoditi, i to je sve. E, kad to napravite, odnosno kad to krenete raditi na dnevnoj bazi, odnosno ne samo na dnevne, nego svaki čas. A? Aktivira se paket od, što smo rekli, 6 zanimljivih stvari. Znači, broj 4. Ono je bilo 1, 2, 3, sad idemo 4. Dobit ćeš sve što trebaš da bi bio podržan. Bez obzira na oblik u kojem ta podrška može doći. Ovo bez obzira na oblik u kojem ta podrška može doći se naslanja na ono broj 3, bez ikakvih očekivanja. Dobit ćeš sve što ti treba da budeš podržan. Jer, opet ja ću sad samo okrznuti temu, mi imamo po cijele radionice samo da objasnimo tu suludu ideju. Ne podržava tvoja realnost tebe. Ti podržavaš svoju realnost. Kako god ti kažeš će biti, kako god ti istinski vjeruješ, tvoja realnost se u cijelosti, kad kažem u cijelosti, mislim na 100%, u potpunosti oblikuje prema tvojim uvjerenjima i prema tvojim definicijama. Nema nikakve veze sa realnošću drugih ljudi dokle god im ne namećeš to svoje. Oni mogu tebi pokušati nametati, ako oni to jako žele, ti se zahvališ na sugestiji i nastaviš živjeti svoj život. Ako želiš oblikovati svoju realnost, sve što trebaš je pozabaviti se sa svojim definicijama i uvjerenjima i biti dovoljno iskren prema samom sebi da znaš šta te od svih ponuđenih opcija u tom trenutku najviše veseli i izazivati najveću radoznalost. I to na izgled je jednostavno, pa opet mnogima predstavlja problem, pa napominjem. Znači, četvrti dio formule, kao sam rekao, dobit ćeš sve što treba da je bio podržan na neki način. Nemojte inzistirati na tome ja prvo moram zaraditi pare. Dakle, to je definitivno jedan način. Ali ako je vama san otputovati u Indiju. Dakle, da, ok. Jedan način je definitivno skupiti pare, otići u turističku agenciju, dati im te novce, onda vas oni tamo odvedu. Postoji 300 drugih načina. Možeš nešto volontirati, možeš otići tamo u neki ašram, možeš se raspitati kakve se organiziraju humanitarne akcije, šta se tamo događa, kako vi tamo možete doprinijeti. Možda nekoga možete učiti engleski, možda nekoga možete učiti hrvatski, možda tamo nekome treba neko ko zna hrvatski. Ne znaš dok ne probaš, dok ne pitaš. Znam da to sad možda zvuči suludo, ono, kome bi u Indiji, molim te, trebao neko ko zna hrvatski. Pa možda nekome ko želi nešto izvoziti u Hrvatsku. Ili Bosnu. Ili Srbiju. Ono, ima opcija, bit ćeš podržan u svojoj želji da odeš posjetiti Indiju, ali ne inzistiraj na tome kako će se to nužno dogoditi. To je 1000 načina. Ili recimo, na primjer, ovo sam često puta čuo. Znači, ljudi onda mi kažu da bi se oni recimo htjeli baviti nekom vrstom pripreme hrane. Kolačima, veganskim specijalitetima, vegetarijanskim. Ali
nisu sigurni da li se od toga može živjeti, odnosno kad izanaliziraš malo tu rečenicu, dođeš do toga, hoće li zarađivati dovoljno da mogu kupiti hranu. Ej, bavit ćeš se pripremom hrane, hrane će biti oko tebe u izobilju stalno. Ali kako to ne vidiš? Dokle god si usrkan u to, to je poslovni model, znaš, no, imam ulaz, izlaz robe i ono dodana vrijednost je unutra, možda ću prodavat papir koji definitivno se ne može jest. Okay? I onda stvarno uzmeš papir, dodaš vrijednost, prodaš papir, bla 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 i sve je to u redu. Ako se baviš pripremom hrane, nema gladi, mislim, kako bi ti rekao. Stalno će neka hrana cirkulirati. To znači biti podržan na način na koji nužno ne razumije. Ne moraš ti nužno, mislim, dobro je, nije loše, ne moraš ti nužno u svom obrtu, restorančiću, firmi, udruzi, šta god koja radi, radionice, prehrane, zaraditi toliko da nakon toga odeš kupiti hranu. Mislim, ako već imaš radionicu pripreme hrane, najest ćeš se skupa sa svojim polaznicima od toga što ste skuhali. I još ćeš odnijeti od doma. To znači biti podržan na relativno neočekivani način. Ovaj je naravno očekivan, ali bit ćete podržani na svakojake moguće načine kad slijedite svoje veselje i svoje sitne životne radosti. Ok, to je točka broj 4. Znači, kad slijediš formulu 1, 2, 3, bit ćeš podržan. To je točka 4. Točka 5. Imaćeš svu potrebnu motivaciju i imaćeš motor koji te gura prema napred. Ovo je trivialno. Kad radiš to što te veseli, kad pratiš svoju znatiželju, osluškuješ svoje mala životna veselja, nemaš problema sa motivacijom. To izlazi samo iz tebe. To je okay. Okay. Šesto. Ona formula 1, 2 i 3 je ujedno i organizacijski princip koji će ti kroz sinhronicitete, takozvane sretne i spretne slučajnosti, donijeti sve što ti treba. Reći će ti kad nešto trebaš napraviti, s kime to trebaš napraviti. Dovest će ti ljude koji ti trebaju da te dopune u tome gdje ti možda nisi jak. Dovest će ti ljude koji će ti pomoći savjetom koji se ne mogu platiti. Mislim, sad lupo mi iznositi osobne primjere, ali 1000 puta mi se to dogodilo. Da ono, taman kad mislim da sam naišao na problem koji je, nije u mojoj domeni ni interesa, ni stručnosti, izvedra neba mi neko pomogne. Ali to se događa i vama. I ako se prisjetite samo malo u zadnjih 10 godina kad ste radili nešto što vas veseli s lakoćom, kako su se na vas lijepili i istomišljenici, ali i raznomišljenici koji su imali skroz druge specijalnosti, skroz druge kvalitete, skroz druge setove vještina. Baš onake kakvi su vam trebali. Možda vi izvrsno izrađujete nakit, ali niste baš za prodaju. Ako krenete slijediti svoju strast, ako krenete slijediti svoje male životne radosti i veselja i sa znati željom, doće možda savjet, možda ideja, možda će vam neko reći šta se gnjaviš, imaš to, možeš ovako i ovako, pa će ti pokazati neku web stranicu gdje se to može. Možda će to neko preuzeti na sebe. Možda ćeš sresti nekog ko takve stvari prodaje ljeti na štandu u nekakvom turističkom mjestu, pa će onda on to za tebe. Mislim, ako kreneš bez ikakvih očekivanja, dogodit će se. Sinhroniciteti će ti u život ubaciti. Situacije, ljude, informacije. Ponekad se sinhronicitet događa na najčudniji mogući način. Da čekaš tramvaj, izuriš u nebo i onda pored tebe neko priča nešto što čemu ti već razmišljaš 6 mjeseci i ne možeš naći rješenje. Onda ovi priča, znaš kako sam ti ja to riješio. I dvoj priča, ti ono, dođe tvoj tramvaj, ništa ti ne uđeš. Onda dođe njihov, pa ti s njima. Nikad se ne zna, gledaj, završit ću na Dubravi, nisam to htio, nema veze, ovo je bitno. Sve je to vrsta jackpota. Sve je to dio sinhroniciteta. Ok, dalje. To je ujedno put najmanjeg otpora. Opet, mi imamo ovdje cijelu radionicu ponekad o surfanju paralelnim realnostima, ili tako ja to nazovem na razni mogući način, ali svedemo se na sljedeće. U kojoj god da vibraciji jeste, selite se u onu paralelnu realnost
sa svim okolnostima da vas u toj vibraciji podrže. Ako ste u strahu, veselit ćete se najkraćim mogućim putem u onu paralelnu realnost koja će imati takve okolnosti da će podržati vaš strah. A ako ste u sramu i krivnji, imat ćete osjećaj kao da svi upiru prstom u vas. I kojem god da stanju jeste, to je samo osnažujuće. A ako ste u stanju veselja i otvorene iskrene znatiželje, da ne upotrebimo onu s riječ, okolnosti će se posložiti na način da će vas u tome podržati. I kao što smo rekli, sinhroniciteti će vam dovesti sve što vam treba dovesti. To. Ako to radite bez očekivanja, ako se ne opirete tom putu, to će biti najkraći mogući put. Jer priroda ništa ne radi sa više energije nego što treba. Sve se događa sa najmanjim mogućim utroškom energije, jer zašto bi drugačije? Tipičan primjer, mislim možemo ih napraviti tisuću, ali uzmete kantu vode, dođete na vrh brijega i počnete izlijevati vodu sa vrha brijega. Onda ta voda ide relativno najkraćim mogućim putem prema podnožju brijega, dok ne dođe do kamena. Kad dođe do kamena, onda ga zaobiđe. Jer to troši manje energije nego proći kroz njega. Šta god da ispustite, uvijek pada najkraćim mogućim putem prema sredini zemlje, gravitacije i to sve skupa. Nikad, osim u iznimnim situacijama kad se tu otpori zraka, nikad ne radi ovako, pa se malo digne, pa malo pleše. Pa se... Naravno, ako je to listić na vjetru, onda da, tu su sad druge stvari, druge su sile u igri. Ali šta god da ispustite, ima tendenciju na najkraćim mogućim putem ići prema dole. Jer priroda ne troši ni ovoliko energije više nego što treba, ne proizvodi viškove i ne proizvodi manjkove. Sve funkcionira. Dođite u šumu, nađite mi jednu stvar koja je višak, kada je nije proizvao čovjek. Sve ima svoj smisao. Šta god je nekome otpad, nekome drugome je hrana, sve cirkulira, nema ni jedne stvar viška, ni jedna stvar manjka i sve se događa linijom najmanjeg otpora. I kako to kaže veliki Lao Tse, jel te? Priroda nigdje ne žuri, a sve stiže. Dođeš u šumu i gledaš malo im, pa mirno je. Ništa se posebno ne događa. Ovo neka vjeverica tu i tamo protrči, ali sve je nekako mirno, sve nekako stoji, možda na vjetriću lagano ti listići se ljuškaju, ali ništa se posebnog ne događa. I onda osvijestiš da stojiš ispred ovakvog stabla. Ogroman hrast je ispred tebe. Kad se to dogodilo? Molim te, kad se to dogodilo kad je sve mirno i ništa se ne događa? Sve se dogodi. I nigdje se ne žuri i sve ide upravo onom brzinom kojom treba kad nemaš očekivanja. Kad se kreneš opirat pa kažeš ne, bilo bi bolje da ja ovako i onako jer znam ja, onda utječeš na proces. I možeš se usporiti malo, možeš usporiti puno. Ponekad je to što tebe, što je tvoj um zamislio, stvarno jako, jako blizu najkraćem mogućem putu, ali puno je bolje pustiti svemir da to organizira za vas. Čisto jednostavnije. On će to sigurno napraviti najmanjom količinom napora. Jer zapravo vaš navigacijski instrument kroz život nije ovo, nego ovo, srce. Vaše veselje je navigacijski instrument. Ovo ima svoju ulogu. Ovo vas drži u životu, upozorava vas na opasnosti, percipira svijet oko vas, pomaže vam da se ne sudarate sa stablima, stupovima, da pobjegnete kad vidite tigra. To je skroz u redu. Dakle, znate onu teoriju što se sigurno tiče da se treba riješiti ega. A treba se riješiti ega. Ego je odličan. Kad shvatiš šta ego jest, ego je tvoj alat koji te fiksira u ovoj realnosti. I upozoravate na situacije kakve one jesu sad. Ali ego ne zna šta će biti za 6 mjeseci. Niti koji je najkraći put da to tamo dođeš, niti kako ćeš biti sretan, niti ga to zanima. Njega zanima samo da preživiš. I hvala mu na tome. Mislim, to je dosta bitno. Ne možeš biti sretan ako si mrtav. Ja. Prema tome, to je dosta bitno. Ali pustimo ego i um da rade ono što oni trebaju raditi. Linearne poslove. Ja. Ali ovo navigacija kroz paralelne realnosti, odnosno slijeđenje svojih malih znatiželja i veselja, nije alat za um.
nije posao za um, samo nije dizajniran za to. To je kao da se ljutite na puža što ne leti. A ne leti, ja mislim, nije on kriv i nema to ništa loše. On je sasvim sretan s time što ne leti. I niti vaš auto ne pliva na moru. I okej, okay, ono, kad te treba se prebaciti mjesto A na mjesto B kopnom, auto. Kad treba morem, brod. Probaš morem proći bez trajekta, autom, loše. I ego je samo alat. I ko kuhinski nož. I kuhinski nož je savršena stvar ako treba isjeckat luk. Ali ako samo s njima lamatate okolo, idete i ne gledate što je, proći to izgledi sebe, onda druge. To samo nije tome namijenjeno. Sve okej. Okay. Drugim riječima, pustite svemiru da vam to izorganizira, odnosno da vas najkraćim mogućim putem prebaci u onu paralelnu realnost koja već sadržava sve okolnosti koje će vas podržati u vašoj vibraciji. I to već tako radi. Dakle, ja vam ne moram dokazivati jedan dan kad počnete, znate, slijedi svu znati želju i sva mala životna veselja, onda ćete, znate, pojmit na što sasvim novo, a to je da će se okolnosti početi preslagivati tako da vas podrže u vašem vibraciji. To je već tako. Jamčim da u što god vjerujete, u kojoj god vibraciji, da boravite veći dio vremena, da su sve okolnosti posložene upravo tako da vas tome podrže. To je najveći poklon koji nam je svemir ikad dao. Možeš odabrat kako se želiš osjećat. I onda dobiješ sve što ti treba da odnosno prebaciš u onu realnost koja to već tako jest. Ako živite u strahu, siguran sam da imate obilje razloga za strah. Ako živite u želji, jer htjeli biste više ovoga, više para, veće kuće, veće auta i šta god, siguran sam da se te želje samo gomilaju. Samo imate sve više i više želja. Ako ste u sramu i krivnji, imate osjećaj da apsolutno svi, niko ne radi ništa drugo u životu nego vas ogovara, trača, upire prstom u vas i govori vam kako ste vi grozni, fulali ste ovo i ono i tako dalje i tako dalje. To već tako radi. E sad samo to treba uočiti i primijeniti. Odnosno, kažeš sam sebi, ok, sad ću probati nešto novo. Sad ću ja odabrat kako se želim osjećati. Bit ću u toj vibraciji šta je duže vremena i šta je moguće bolje veselju, sreći. Tako. I onda se okolnosti poslože. Zato što je svemir ogledalo nas. Nismo mi ogledalo svemira. Vaša projekcija realnosti u doslovnom smislu. Vaša realnost je projekcija vaše svijesti. Najdoslovnije mogućem smislu. Drugim riječima, kad se ujutro ustanete i vidite u ogledalu, u kupatilu musa u facu, nećete uzeti flomaster i crtat smajlija na ogledalo, nego se nasmijete i onda se ogledalo nasmije natrag. Ogledalo nema nikakvog izbora. Uvijek će se nasmijati natrag. I tako i ovo. Kako najbrže, najefikasnije, najjednostavnije doći do željene realnosti, odnosno do okolnosti koje će se tome podržati, tako da budete u toj vibraciji. Ne morate znati koje su to okolnosti. To je ključna pogreška. Ja bih htio raditi to, ali ne vidim kako bi se to moglo dogoditi, ne vidim kako ću biti podržan, ne vidim kako ću dovoljno zaraditi, ne vidim, svi će me optuživati, ne vidim ovo, ne vidim ono. Ne možeš ni vidjeti dok prvo nisi na toj vibraciji. Evo još jedan trivialan dokaz na tu temu. Kad ste zadnji put imali zbilja kreativnu ideju, da li dok ste bili u stresu, dok ste bili u strahu, kad ste bili u sramu i krivnji, ili kad ste bili opušteni, kad ste se sunčali, kad ste bili pod tušem, kad ste zurili u prazno, ili kad ste bili u laganoj vibraciji, u veselju, u radosti, u ono, to, pod tušem, u kadi, ili kad ste bili u stresu, panici, tjeskobi. Prava kreativnost, one nove ideje, ne ono 73 puta 64, na tu imaš kalkulator, ono papir, 73 puta potpisujem, ovdje pamtim 2. To je linearan proces, to radi um. Ali ono, nešto doista novo i osvježavajuće, što ti nikad prije nije pamet, dobiješ kad si na vibraciji te rješenja, ne problema.
kako to Einstein lijepo rekao, nijedan se problem ne može riješiti sa one razine svijesti na kojoj je i nastao. Ako želiš riješiti problem, moraš dignuti razinu svijesti, odnosno biti na razini svijesti rješenja, a ne problema. I onda putem najmanjeg otpora, garantirano, ideš tamo gdje te okolnosti su već takve. Ne moraš znati šta bi točno to trebalo biti, jer, kao što kaže točka 4, sve što trebaš da bi bio podržan ćeš dobiti, bez obzira na oblik u kojem će ta podrška doći. Ok. Idemo dalje, jer imate kakvi pitanja na ovo do sad. Ok, dalje. To je put koji te povezuje sa svim ostalim aspektima tvog veselja, čak i kada djeluju vrlo različito i nepovezano. Kad kreneš osluškivati svoju znatiželju, otkrićeš brojne nove stvari koje te zanimaju, o kojima do sad nisi čuo ništa. Otvaraju ti se novi aspekti tvog veselja. Otkrićeš nova društva, nove prijatelje, nove teme, nove načine da napraviš nešto što si i ranije radio na drugi način. Sve se počne preslagivati i počneš otkrivati više o sebi, odnosno svakim danom znaš još jednu stvar više koja se može drugačije napraviti, malo bolje. Otkrićeš potpuno nove aspekte svog veselja. Jednostavno, stvari se počnu širiti. I onda ćete po putu zaboraviti ono čega ste krenuli. To je to skroz u redu. Ono, tvoja znatiželja više neće. Ti si krenuo od nečeg. Ti si krenuo od pečenja kolača. Baš te vesele pečenje kolača. I ne razmišljaš o tome da bi ja dajmo slastičarnicu. Onda te zainteresira problem. Pazi, neki ljudi imaju problema sa glutenom. Jer se uopće može napraviti kolač bez glutena, a da bude ukusan. Kakav zanimljiv problem. Naravno, ako te ne zanima pečenje kolača, ovo ti nikad ne vrde na pamet. Samo kažeš, šta, neki ljudi ne mogu bez glutena. Ok, ideš dalje. Ali ako te to zanima, kakva zanimljiva, šta, i jaja. Znači, i bez glutena i bez jaja. Kakav dobar izazov. I onda kad se uloviš tog izazova odjedanput sretneš ljude koji imaju i iskustva s time i imaju potrebu za time i otkriješ cijeli novi svijet recepata i specijaliziranih web stranica koje se samo s tom temom bave i ovo i otvori se cijeli novi svijet. I na kraju završi na tome da radiš 5 godina kasnije nešto 76, što te skroz, možda vodiš meditacije. To je isto u redu, da pače. Ono, zaboraviš da si krenuo od pečenja kolača, a možda i ne. Možda i ne, možda na kraju stvarno imaš udrugu koja radi radionice ili imaš malu firmicu, mali obrt koja peče te kolače. Sve super, sve odlično. Samo pustiš da to ide. Dobiješ sve ostale aspekte svog veselja, čak i kad djeluju vrlo različito i nepovezano. I 9. točka, znači ovaj zadnji od onih zadnjih 6, je... To ti je ogledalo koje ti otkriva sve što u tebe ne pripada, kako bi ti to integrirao i tu energiju dodao na svoje veselje, uzbuđenje i radoznalost. Ti kažeš, na primjer, počneš se baviti, recimo, aranžiranjem cvijeća. Baš te veseli aranžiranje cvijeća. Isto se počneš baviti aranžiranjem cvijeća i onda u jednom trenutku ti neko kaže, pa zašto ti ne bi se time počeo baviti? E, sad se tu pojavi neki crv. Joj, to je bilo genijalno, ali nešto, neka ti je skoba tu. Šta je to? Zašto? Čega te strah? U što vjeruješ? Zašto misliš da nisi dovoljno dobar? Zašto misliš da to neće dobro završiti? U čemu je problem? I odjednom otkriješ neke nove aspekte samog sebe, za koje nisi znao, nije mi bilo ni na kraj pameti da ja imam strah od uspjeha. Pazi to, znači strah od neuspjeha, to je svima ono prvo padne na pamet. Ali strah od uspjeha je jednako čest. Šta će moji prijatelji reći ako ja postanem jako uspješan? Hoće li me otkantat, hoće li me mrzit, hoće li se tu dogoditi zavist, hoće li se tu dogoditi ljubomora? Jedan put shvatiš da je tvoja kočnica vezana za to da ne želiš izgubiti svoje prijatelje, a zapravo vjeruješ da ako ti budeš uspješan, da se to njima neće svidjeti. O, kako li zanimljivog otkrića.
ko zna u čemu me taj moj strah od uspjeha sve do sada sabotirao. Dakle, to je i ogledalo. Ogledalo koje ti jasno reflektira natrag sve u tebi šta ti definiraš kao negativno. Ovo je jako bitno naglasiti. Ti definiraš kao negativno. To samo treba redefinirati. Nijedna od tih stvari nije apsolutno točna. Sva tvoja uvjerenja, sve tvoje definicije su samo točka gledišta. Problem je u tome što je to tvoja točka gledišta, pa ti se onda ona čini kao jedina moguća ispravna. I uopće ne vidiš da se uopće to može redefinirati. Ali, dovoljno je popričati s nekim drugim kojom može ti čak biti prijatelj, može ti čak biti slični. Ti biti brat, sestra, mama, tata, ono neko ko te jako dobro pozna. I shvatiš da ne dijele svi tu tvoju točku gledišta. Ono, samim time ona nije sama po sebi apsolutno točna. Ona je točna za tebe, što je okej, ako ti služi u pozitivnom smislu. Ako ti služi u negativnom smislu, odnosno kočite, blokirate, furati stres, tjeskobu, strah, sram, krivnju, želju, bla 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 bla, samo to redefiniraš. I dodaš tu negativnu energiju koja te koči na svoju pozitivnu energiju. I onda to postane ono grudica koju spustiš sa vrha planine i onda ona se kotrlja, kotrlja, kotrlja i postane nezaustavljiva, ogromna snježna lavina. Budeš apsolutno nezaustavljiv. Dakle god dodaj, otkrivaš šta to te do sad kočilo i šta te koči u tome, preokreneš to na pozitiv i dodaš na svoju pozitivnu energiju i postaneš bager. I sad ću to samo još kratko znači ponoviti. Drugim riječima, formulu znate, u svakom času od svih stvari koje te najviše vesele ili potiču ti znatiželju i nad koje možeš nešto napraviti, odabereš onu koja ima maksimum, znate, ta dva parametra, znači najviše te veseli, najveća radoznalost i možeš najviše poduzeti ovaj čas po tom pitanju, radiš to najbolje što možeš dokle god možeš bez ikakvih očekivanja i onda aktiviraš paket koji kaže dobit ćeš sve što treba da bi bio podržan, bez obzira na obliku kojom podrška može doći. Dobit ćeš svu potrebnu motivaciju i motor koji će te gurati dalje. To ti je organizacijski princip koji će ti kroz sinhronicitete reći šta trebaš raditi, kad trebaš raditi, s kim trebaš raditi, koji će ti dovesti ljude u život itd. To je put najmanjeg otpora koji će te dovesti najkraćim mogućim putem do željene realnosti. To je put koji te povezuje sa svim drugim aspektima tvoje strasti i to je ogledalo koje ti otkriva zapravo šta te koči. I to je znači 6 točaka. Znači imamo formulu 3, imamo ovih 6 komada koji sadržavaju apsolutno sve što ti treba i još su nam ostala samo 2, odnosno ako želite da to bude biblijski možemo to formulirati samo kao 1. Ako to kaže ovako, kakva god da ti se situacija dogodi, šta god da iz te tvoje akcije proizađe, ako definiraš na pozitivan način imat ćeš pozitivne efekte i pozitivne iskustva. Ako definiraš na negativan način, imat ćeš negativne efekte i negativne iskustva. I to je sve. Ali kad kažem to je sve, ne mislim u smislu kao to je sve što sam se uspio sjetiti. To je stvarno sve. I mislim, da pa će i da kako, rado vi sjetite se i 12. Pa ja ću biti presretan da to integriramo u ovaj naš paket. Znate? Ali evo sad ćemo mi malo ovo podijeliti. Ako hoćete možemo napraviti par minuta pauze. Ili želite da samo nastavimo? Dobro, nastavit ćemo onda. Dobro. I onda ćemo vidjeti kako se to uklapa u ovoj... Evo, podijelite s te strane, podijelite s te strane. Ćemo vidjeti da li to rješava sva naša početna pitanja.